što je halo znak. U medicini je nekoliko različitih radioloških pojava poznato kao halo znak. To uključuje pojavu karakterističnog prstena ili oblaka, koji može biti tamniji ili svjetliji od okolnih područja, ovisno o tome što ga uzrokuje. U lubanji mogu biti znakovi upale krvnih žila, dok u prsima mogu ukazivati na malignitet ili neki drugi problem poput nakupljanja tekućine. Renatalni ultrazvučni pregledi također mogu otkriti prepoznatljivu sliku poznatu kao Deuelov halo, što ukazuje na smrte fetusa. Jedna od uobičajenih primjena halo znakove je u dijagnostici temporalnog arteritisa, upale krvnih žila u glavi. Upaljene žile mogu razviti vidljive orole koje mogu pomoći liječniku da dijagnosticira stanje bez upotrebe biopsije za potvrdu. Snimanje grudno koša također može uključivati znak halo, prste na mrlju ili mrlju na slici, kao što je rentgenski snimak. Znak halo označava da nešto blokira normalan prijenos rendgenskih zraka, kao što je malignost ili nakupljanje tekućine. Kada se tijekom diagnostičkih radova utvrde znakovi oreola, liječnik može preporučiti nekoliko koraka. To može uključivati ponovljeno snimanje ili uporabu drugačije metode snimanja kako bi se potvrdio nalaz. Biopsija može pružiti više informacija o tome što se događa, što može biti važno za uspješno liječenje. Ako drugi medicinski znakovi mogu dovesti do dijagnoze, liječnik se također može izravno prebaciti na liječenje kako bi riješio problem prenatalni ultrazvuk može otkriti halo znak u fetusu. To može biti u obliku prepoznatljivog prstena oko lubanje, uzrokovanog oticanjem vlasišta i lubanje. To je pokazatelj smrti fetusa, što se može potvrditi i drugim mjerama, kao što je provjera pokreta i otkucaja srca. Postoje i drugi znakovi koji mogu biti vidljivi s rendgenskim snimkama ili ultrazvukom uključujući razvoj mjehurića plina unutar fetusa. Pružatelji skrbi slijede vrlo specifične postupke kada diagnosticiraju smrt fetusa, da budu apsolutno sigurni prije prelaska na preporuke liječenja. Očekivana majka ima nekoliko mogućnosti liječenja u ovom slučaju, ona može čekati spontani pobačaj ili pobačaj ili može podvrgnuti operaciji uklanjanja fetusa prije nego što infekcija dobije priliku za razvoj kirurgija se obično preporučuje kako bi se zaštitilo zdravlje i sigurnost majke a u nekim slučajevima to može biti potrebno dostava može biti opcija u nekim situacijama i može se raspravljati s pružateljima skrbi ako bi očekivane majke radije radile i pružale što prirodnije